Slikom i tonom u narednim minutama odlazimo u susjednu županiju. I danas su kolege sa kanala RI sa nama. Pogledajmo sa kojim novostima. Grad Krk, Krčka biskupija, GP Krk, Autokamp Krk, Poljoprivredna zadruga Vrbnik, JANAF. Gust je bio raspored predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koja je cijeli dan odvojila za obilazak otoka Krka. Ima jedna prekrasna špilja za kupanje. U proizvodnom pogonu GP Krka upoznala se s radnicima. Idete, predsjednica vas hoće pozdraviti. Ali i problemima koji muče građevinare. Što se radne snage tiče, dok sam stojite? Nikako. Devet nacija. Više ne znamo ko govori kojim jezikom. Sad ćemo imati 11. Radi se o radnicima iz Indije, Ukrajine, Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Albanije i Slovenije. Ja ne znam kamo ide hrvatsko, općenita radna snaga, ali kamo ide hrvatsko graditeljstvo, nemam pojma. Zato sam rekao na našu rezervu, prema uzimanju još posla, jedan strah, ko će to obaviti? Jedan od temeljnih ciljeva države je upravo to, zadržati radnu snagu i odgajati mlade koji će, ako i odu van na neko školovanje i usavršavanje, vratiti se natrag u Hrvatsku. Predsjednica se družila i sa članovima Poljoprivredne zadruge Vrbnik. O krčkim delicijama imala je mnogo pitanja. A recite mi samo sir, po čemu je dakle krčki sir drugačiji, zašto tražite zaštitu? Moramo li to malo probati? Ali je fantastično, morate to probati. Tijekom susreta predsjednice s gradonačelnikom Krka te načelnicima krčkih općina otvorile su se brojne teme. Problemi su naravno državna cesta 102, preopterećena je prometom, rekonstrukcija te državne ceste, alternativni prometni pravci. Jedna emotivna tema za Krk je sigurno povratak Bašćanske ploče na njezine izvore u crkvicu Svete Lucije u Jurandvoru, ali tema koja je interesantna za cijelu Hrvatsku je decentralizacija i regionalizacija Hrvatske i predsjednica nas u tom projektu čvrsto podržava. Predsjednica je obećala da će tu temu potaknuti u Ministarstvu kulture. Držim da taj model izgradnje muzeja jako puno pridonosi razvoju lokalnog gospodarstva. To bi pridonjelo svakako ne razvoju samo Baške i Jurandvora, već cijelog otoka Krka kad je riječ o turizmu. U zgradi HAZU zapravo jako malo ljudi zna da je tamo original Bašćanske ploče i da je jako malo vidi i da je na taj način, mislim grubo je to reći, ali neiskorišteno. Pred ulazom u Omišalj predsjednicu je dočekao transparent sa jasnom porukom. Projekt LNG predsjednica je komentirala u Vrbniku. Kaže, strateški je to projekt za Hrvatsku. Naravno da ću od ministra Ćorića ili bilo kojeg drugog ministra tražiti apsolutno poštivanje svih mogućih standarda, počevši od građevinske dozvole do ekoloških standarda. Ja sam isto tako stava i mišljenja da bi plutajući LNG trebao biti tek prva faza i da je krajnje konačno rješenje stacionarni onshore LNG. Posjet Krku predsjednica je završila obilaskom JANAF-a u Omišlju, nakon čega je krenula prema Crikvenici i Kraljevici.